Da se slažem, jako se radi o jednoj zvijezdi koja je na određen način proistekla iz moje majstorske umjetničke radionice, to je moje poduzeće Zlatna Palma i jedan od suvlasnika sam diskoteke The Best. Prije 3,5 godine sam shvatio da se u hrvatskoj glazbi i umjetnosti mora prići sa strane show biznisa. Ja se jako borim da se show biznis u Hrvatskoj podigne na viši nivo, jer show biznis je jedna grana svijeta koja donosi ogromnu pomoć svakoj državi. Hrvatska se toga ne smije odreći, vidjela je što je muzika napravila u ovom ratu i čak u ratu, a kamoli u miru, milijuni pomoći treba i doći. Shvatio sam da treba umjetnost gledati sa strane biznisa. Zato sam u svom poduzeću pružio šansu i drugima. Do danas su u Zlatnoj Palmi ploče izdali i moj brat Vedran Ivčić i Mladen Grdović sa preljepom pjesmom Odlazim i mlada Zadranka Marina Tomašević pjesmu Ne plaći majko, koja je mjesec dana prije rata bila veliki hit, onda je došao rat. Međutim, nije se moglo sve zaustaviti. Danas je pjesma Šarmer iz Kitnica jedan pravi hrvatski hit, a pjeva ga šarmantna Zadranka Marina Tomašević.